A sad pozivam sve natjecatelje da krenu u svečani defile i da vam se po prvi puta večeras ovdje prikažu. Njen zemljak gospodin Janoš Bihanić,
predstaviti sljedeću natjecateljsku kategoriju, to su juniori koji plešu svoje veliko finale. Imamo pet plesnih parova u završnici, pa krenimo redom. Sa startnim brojem 1, Martina Bastić i Nikola Bjedov, plesni klub Kneževi Zagreb. Startni broj 2, također članovi plesnog kluba Kneževi Zagreb, Ana Herceg i Marko Herceg. Sa startnim brojem 3, plesači plesnog kluba Rotonda iz Splita, Maja Tešija i Marko Vučićić. Startni broj 4, članovi plesnog kluba Indiko Varga iz Samobora, Sanja Žigrak i Marko Horvat. I napokon zadnji finalni par u juniorskoj konkurenciji, startni broj 5, članovi školskog plesnog kluba osnovne škole Gornji Dvor iz Samobora, Ivo Hude i Ante Šeo. Redoslijed plesova je isti, ako su natjecatelji zauzeli početni položaj, možemo krenuti sa engleskim valcerom. I'd like to run away from you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Samobor, Samobor. Četvrto mjesto u ovoj konferenciji, pa u konferenciji juniora, za plesače plesnog kluba Rotonda Split, startni broj 3 su nosili Maja Tešija i Marko Vučićić. Ne mogu se biti pobjednici, jel tako? A i natjecatelji nisu, vjerujem, previše razočarani. Sada dolazimo do prve tri nagrade u kategoriji juniora i to ćemo ići obrnutim redom, a nagrade će najuspješnijima uručiti naša vrsna sportska novinarka, legenda televizijskog sportskog reporterstva, gospođa Milka Manović. Dakle, prvo mjesto u konkurenciji juniora za članove plesnog kluba Predin Zagreba. Startni broj 2 su nosili na leđima. Novi punači države u juniorskoj konkurenciji u standardnim plesovima Ana Herceg i Ranko Herceg, plesni klub Predin. Nagradu im uruče gospođa Milka Manović. Izvolite na postelje, pobjednici, da vas svi vide još bolje. Medalje, naravno, sa srđa nekako dobro zna što treba pobjednicima. Najprije oko vrata Ane Herceg, a potom i oko vrata Marka Hercega. Novi poraci države u konkurenciji juniora u standardnim plesovima. Drugo mjesto prema ocjeni sudaca nosili su startni broj 5 na leđima članovi školske plesne kluba osnovne škole Gornji Toni. Ida Bude i Ante Ševo. Dakle, mi članovi kluba koji je organizator ovogodišnjeg državnog prvenstva zajedno sa klubom Ildiko Varga. Drugo mjesto i srebro u juniorskoj konkurenciji za Idu Bude i Ante Ševu. I treći brončani u konkurenciji juniora na ovogodišnjem državnom prvenstvu nosili su startni broj 1 na leđima članovi plesnog kluba Predin Zagreba Martina Vasnić i Nikola Pjevo. Martina Rastić i Nikola Bjednog, dakle, plesači plesne kluba Predin Zagreba i njima će gospođa Milka Manović uručiti brončane medalje oko vrata, a dobit će naravno i priznanja. Pjesak za pobjednike najbolje u juniorskoj konkurenciji. Pozivamo i ona dva para koji su osvojili 4. i 5. mjesto, neka se ovdje pridruže da dobiju diplome. Dakle, 4. i 5. plasirani Maja Tešija, Marko Vučićić i Sanja Živrat i Marko Horvat. Pridružite se ovdje, molim vas, da dobijete diplome. Dobro, to će onda biti obavljeno jasnije. Možemo ići dalje, hvala pobjednici, prepustite postelje drugima. Sada ćemo